Esselamu alaikum, poštovani đaci, Vrijeme je za još jedan sat bosanskog jezika i književnosti. Na prošlom satu smo počeli sa analizom dijela Antigona. Da se podsjetimo. U dijelu se govori o sukobu ljudskih i božijih zakona. Naime, Antigona nije željela slijediti naredbu svog ujaka kreonta, već je željela poštovati božiji zakon. Naredba njenog Ujaka kreonta je bila da se njen mlađi brat, Polinik, ostavi na ulici da ga rastrgnu ptice da se ne sahrani. Antigona to nije željela ispoštovati. Smatralo se u grčkoj mitologiji da onaj koji nije dostojno sahranjen neće moći da uđe u podzemno carstvo. Na današnjem satu ćemo nastaviti sa analizom dijela i analizom likova. U četvrtom činu dolazi Hemon, Antigonin zaručnik i Kreontov sin. Hemu se suprotstavlja ocu, braneći svoju zaručnicu i govoreći mu da je Antigona djevojka čista i neiskvarena srca, te želi da njegov otac promijeni zapovjed. Po strani stojeći ja od asvud čujem glas, da djevojku tu žali čitav narod naš, jer ona od svih žena najčistiji cvijet za dično dijelo mora osramoćena mrijet. Konačna kreontova odluka i Antigonina neizbježna sudbina bila je odvesti u mračnu tamnicu i zazidati je živu, ali davati joj malo hrane kako ne bi umrla od Odvest ću je kud ljudska noga ne gazi i živu sakriti u jamu kamenu, a hrane daću tek da grijeha ne bude, da ne bi ljaga cijeli grad ukaljala. I onde hada, samo njega poštuje od bogova. Nek' moli da joj mine smrt, il' bar će znati da je uzaludan rad, kad čovjek ono poštuje što krije had. Kreunt je ovdje želio dokazati svoj autoritet i nije želio pokletnuti ni pred molbama svog sina. Antigonu dovode u mračnu tamnicu, zborovođe i govori kako trpi za očeve grijehe. No nešto te dijete survalo tad... Ne trpiš li možda za svog oca grije? Zbor je tešio Antigonu da doživljava istu sudbinu kao jedna od boginja, ali sluteći kreontov dolazak mijenjaju stav i staju na njegovu stranu. U ovom dijelu se jasno vidi kreontova moć. Antigona odlazeći u tamnicu govori kako se neće udati i doživjeti majčinstvo, ali smatra da je izvršila poboža, pobožan čin slušajući svoje srce. I sad me hvata svojom rukom surovom i lišava venčanja s pjesmom svatovskom. I nikad neću spoznati materinsku čar. Ključan dijalog u ovom dijelu između proroka Tiresije i Kreonta, gdje prorok Tiresije upozorava Kreonta na njegovo zlodjelo, jer polinikovo tijelo i krv raznose psi i ptice. Želi da Kreont posluša njegov savjet i pokopa leš. Kreont je međutim zaslijepljen mržnjom i ogorčenošću, te mu Teresija s dječakom govori da će mu se bogovi osvijetiti i prokleti ga. A traga će se roda jedan mrtvi član, smrtvacima pridružit kao uzvrat brz. Nakon razgovora s prorokom Tiresijom, Kreont se počinje plašiti prokledstva. To i sam znam i srce mi se zbunilo. Popuštanje je strašno, opiranje zlo još strašnije. Prokledstvom dušu raniću. Znalo se da je Tiresija uvijek u pravu i da ne širi laži, pa se Kreon zamislio nad starčevim riječima i odlučio izmijeniti svoju naredbu. Međutim, za to je bilo kasno. Dolazi glasnik i govori kako je Hemon izvršio samubojstvo, A to je čula i Euridika Kreontova žena, Antigone se na kraju obesila i tako skratila sebi muki i boli koju je prouzrokovao kreont. Mi posluša smo kralja prestravljenog riječ i vidje smo duboku u dnu groba tog Antigonu gdje visi sapevši si vrat od usukanog vela omčom platnenom. Euridika odlazi, šutići i oduzima sebi život. Kreont, imajući pored sebe mrtvog sina, koji je vidjevši obešenu Antigonu sebe probao mačem, ugleda i svoju mrtvu ženu. Nakon velike tragedije koju je sam prouzrokovao, Kreont želi kraj, ali mora da podnosi svjetlo s kojeg je proterao Antigon. Antigona je djevojka kojoj je božanski zakon iznad svega. Porodice i treba više nego muž i dijete. Od početka do kraja tragedije mislimo da će rada umrijeti samo da sahrani svog brata. Ni u jednom trenutku ona se nije predomislila zbog svojih odluka, iako je oplakivala svoju sudbinu. Ne može da prihvati Kreontovu nepravednu odluku. Ona živi po sopstvenom nahođenju. Za nju su Božja savjetovanja najveća svetinja. Nije važno što će umrijeti bez sopstvenog vjenčanja ili bez djece, jer zna da je u pozemlju svijeta čeka porodica. Antigona je heroina, primjer čovjeka kakav treba da bude. Ima neopisivu moralnu snagu. Svjesna je načina ponašanja i razmišljanja. Za ljubav, ne za mržnju, ja sam rođena. Ovaj njen citat bi se mogao smatrati osnovnim motivom ovog dijela, jer ljudi su zaista za ljubav rođeni. Kreont je vladar koji dolazi na vlast poslije te Donio je zakon koji ne želi da promjeni, da ne bi narušio svoj ugled i umanjio svoj autoritet. Svu vlast i presto imam ja. Opijen je sobom. Smatra da jedna žena ne smije da pokaže svoju volju i upravlja svojim odlukama. Zbog toga ni sina ne želi da posluša jer misli kako je Hemonu Antigona pomutila razum i da u svom neiskustvu ne može da donese odluke u ime svog oca. Uprko svojoj tvrdoglavosti, sumanutosti i nepopustljivosti u posljednjem trenutku, kreon se predomišlja, ali kasno. Ismena je Antigonina suprotnost, koja postupa u skladu sa svojim strahovima. Nema snage boriti se protiv zemaljskog zakona zbog čega se Antigona s njom svađa. Tek kad shvati da joj sestri prijeti smrtna kazna, pokušava da ih pristupi u pomoć ali Antigona i to ne dozvoljava. Govorio joj kako je izabrala život, a ona svoju smrt. I smena se činila suviše preslabom da bi se opirala volji čitavog naroda. Pročitat ću par citata iz dijela koje mogu poslužiti kao povuke. A ja za ljubav samo na taj dođoh svijet. Tvrdoglavost je isto što i bezumlje. Za nemogućim ne valja težiti. Čovjek najviše onaka vrijedi što je svakog znanja pun. Ne voli niko glasnika loših vijesti. Za ljubav, ne za mržnju, ja sam rođena. Zadatak za samostalan rad. Prepoznaj kompozicione elemente u drami. Prati kako narasta kreontova samouvjerenost i sigurnost. Kako na to utiče antigonino ponašanje? Razmisli koliko su dobrota, uvjerljivost prisutni u antigoninom liku i zašto su bitni za razvoj tragičnog dejstva u drami. Razmisli o kreontovom liku. Protumači na koji način vladarska samovolja vodi tragičnim ishodima. Koje osobine treba da posjeduje dobar vladar? Nadam se da ste uživali na današnjem satu koji je za vas pripremila Mirna Selimović. Essa lá, e vá lá na página.